Mislim da rezultat govori tisuću riječi. U poslu moj fokus je uvijek bio rezultat. Poziv koji sam dobio za ovu poziciju nisam mogao odbiti jer se u potpunosti poklapa sa mojim poduzetničkim i menadžerskim iskustvom u posljednjih 15 godina. Radi osobne želje za doprinosom daću sve od sebe da ovo ministarstvo još bolje služi svima nama. Mogu predstaviti gospodina Branka Bačića kao kandidata za novog potpredsjednika vlade zaduženog za obnovu i za ministra graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine. Jedan je od najiskusnijih političara koje imamo u Hrvatskom saboru, čovjek koji se itekako dobro razumije u nadležnosti i funkcioniranje ovoga ministarstva. On je u svojoj karijeri obnašao i dužnost predsjednika Međunarodne komisije za sliv rijeke Save, čija je svrha upravljanje njenim slivom i rehabilitacija plovnog puta Save, što znači iz svih ovih referenci da će gospodin Bačić vrlo učinkovito i vrlo brzo ući u sve zadaće, nadležnosti i aktivnosti ministra. Dosadašnji ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić preuzet će dužnost ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, s kojima se također bavi u ovom aktualnom portfelju, a ima i inače iskustva u svojoj političkoj i stručnoj karijeri na tim temama. Jesi spremni da uzeti ovaj ovakav resor, onako punom snagom? Tako je, evo upravo smo obavili primopredaju ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gdje se dobila kratke informacije, odnosno osnovne o stanju samo ministarstva. Zadovoljstvo mi je predstaviti kandidata za novoga ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodina Šimu Erlića. Također, ono što očekujemo od ministra Erlića, da se dovrše svi projekti koji se tiču prethodne financijske perspektive, dakle višegodišnjeg okvira 14-20, da se u koordinaciji sa Ministarstvom financija i sa vladom nastavi dobra provedba nacionalnog plana oporavka i otpornosti.